أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم drage učenice i dragi učenici. Dobrodošli na još jednu video lekciju iz islamskog vjeronauka za četvrti razred srednje škole. Tema naše današnje video lekcije je lijep, a ne ružan govor. U našoj današnjoj video lekciji cilj nam je da usporedimo posljedice lijepog i ružnog govora, da identificiramo temeljni kuranski stav prema govoru i da povežemo islamski stav prema govoru sa suvremenim kontekstom upotrebe riječi u našoj komunikaciji. U sklopu naših redovnih napomena za pripreme za rad, recimo da prema potrebi zaustavite snimku i odgovorite na postavljena pitanja ili zabilježite pitanja za razgovor s vjeroučiteljicom ili vjeroučiteljem, i drugo, prema potrebi vratite se i pogledajte ponovno neki dio ukoliko smatrate da ga niste razumjeli na dovoljno kvalitetan način. U prva četiri ajeta sure Ar-Rahman uzvišeni Allah Đalešanuhu objavljuje Bismillahirrahmanirrahim, Ar-Rahman, allama al-Qur'an, halaka al-insan, allamahu al-bayan. Ili u prijevodu, milostivi, poučava Kur'anu, stvara čovjeka, uči ga govor. Iz ovoga vidimo da su govor, jezik i pismo Božji dar i milost čovjeku. U islamskom načinu življenja, koji treba u potpunosti biti izgrađen na vjeri i moralu, ukazuje se čovjeku na koji način komunicirati s drugim ljudima, kako izgrađivati bolje sutra, te poboljšati prirodu i sl. No, pri tome je vrlo važna komunikacija i lijepa riječ, istinita i plemenita riječ upućena drugom ljudskom stvorenju. Islamski izvori podcrtavaju čak i neverbalnu, a ne samo verbalnu komunikaciju. Naime, u jednoj predaji Božjih poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem stoji: osmijeh svome bratu dobro je djelo. Također, bilježi se još jedan vrlo znakovit hadis za ovu našu temu koji glasi: govori lijepo ili šuti. Taj hadis bi značio da je i šutnja oblik komunikacije, jer se njome izbjegava ono što je loše. Također, ovaj hadis nam govori da je jedino šutnja alternativa lijepom govoru, a ružan govor čak nikako ne dolazi u obzir, niti ga se ovdje spominje. Zar ne vidiš kako Allah navodi primjer? Lijepa riječ kao lijepo drvo, korijen mu je čvrsto u zemlji, a grane prema nebu. Ovo su riječi uzvišenog Allaha Đalešanuhu, 24. ajetu sure Ibrahim. Što razumijemo iz ove usporedbe? Prvo, lijepa riječ je kao lijepo drvo, to jest posljedica mu je lijepa. Drugo, čvrst korijen govori da lijepa riječ ima svoj temelj, da je čvrsta i da neće biti lako uklonjena. Treće, usmjerenost grana prema nebu ukazuje nam na cilj lijepoga govora. Taj cilj uvelike nadmašuje ono što se govori i taj cilj vodi govornika i društvo oko njega ka višim položajima. Iz same prirode stabla trebamo razumjeti što čini ta lijepa riječ. Lijepa riječ postavlja sjeme iz kojeg raste stablo, jer potrebno je vrijeme da ono djeluje, ali se bez sumnje razvija u nešto lijepo, ukrasno, čvrsto, korisno i usmjereno ka nebu. A zar ima ljepši primjer od takvog postupanja od osobe po kojoj ova sura nosi ime, a to je Ibrahim alejhiselam? Nasuprot tome stoji ružna riječ, koja je na sljedeći način opisana. A ružna riječ je kao ružno drvo, iščupanom drvetu s površine zemlje nema opstanka. Kakve dakle posljedice ostavlja ružna riječ? Ona iza sebe ostavlja pustoš, ostavlja iščupano stablo, ostavlja nemogućnost napredovanja, nema preživljavanja toj riječi, to jest ona se ne može usmjeriti ka nebu i ne može ići ka dobru. Lijepa riječ
lijep govor. To je svojstvo Božjih poslanika, naših najljepših i najboljih uzora. Božji poslanici nisu došli s velikim znanstvenim izumima, već s riječju koja upućuje na pravi put, koja donosi sreću na oba svijeta. Upravo zato, upravo je citirani ajet na ovoj prezentaciji pravi kuranski princip za komunikaciju, javni nastup, govor pred više ljudi ili situacije gdje na neki način možda i raspravljamo o našim vrijednostima ili o našoj vjeri. A vjerujem, svi ste bili u situacijama kad ste objašnjavali nešto o svojoj lijepoj vjeri. Kur'anski ajet koji sadrži taj princip nalazi se u suri An-Nahl, 125. ajet, gdje uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: na put gospodara svoga mudro i lijepim savjetom pozivaj i s njima na najljepši način raspravljaj. Gospodar tvoj zna one koji su zalutali s puta njegova i on zna one koji su na pravome putu. Današnji mediji stvaraju nove idole i nove ideale. Posljedice ovakvog poimanja života i onoga što se odvija na tim društvenim medijima mogu otići u različitim smjerovima, a neki od tih smjerova su, na primjer, frustracija na individualnom planu zbog nezadovoljenih potreba, osjećaj loše pozicije zbog mjesta i načina življenja, pogrešan stav o vlastitim reduciranim prilikama da se bude sretan itd. itd. Kada govorimo o različitim društvenim mrežama i o oblicima online prisustva, pokušajte razgovarati s vjeroučiteljem ili vjeroučiteljicom, na primjer, o temi kakav bi to mogao ili morao biti muslimanski youtuber. Da li je nešto tako uopće moguće? Ili sa druge strane, pokušajte razgovarati o temi kako bi uopće opisali današnje društvene mreže po pitanju vjere. Ono što je po planu online prisustva i suvremenih načina komunikacije vrlo važno spomenuti jeste pitanje fenomena lažnih vijesti ili lažnih informacija koje se današnjim svijetom šire brže, snažnije nego ikad i gotovo da imaju neograničen potencijal na svim ovim društvenim mrežama koje vidimo i na ovoj video prezentaciji, a koje također poznajete i iz svoga svakodnevnog života. Uvijek se naravno po pitanju principa vraćamo na časni Kur'an i zbog toga spominjemo ovaj kur'anski ajet iz sure El-Hudžurat, 6. ajet. Inače, sura El-Hudžurat je upravo istaknuta po tome što spominje različita moralna pitanja, a jedno od tih moralnih pitanja koje je danas posebno i istaknuto važno jeste pitanje lažnih vijesti ili pitanje fake newsa. Kako se zaštititi od toga? Kur'an upravo daje temeljni princip. Pa tako Allah dželešanuhu kaže: o vjernici, ako vam nekakav nepošten čovjek donese kakvu vijest, dobro je provjerite da u neznanju nekome zlo ne učinite, pa se zbog onog što ste učinili pokajete. Prvo što vidimo jeste da se uzvišeni Allah dželešanuhu obraća vjernicima. Dakle, možemo reći da su i vjernici na neki način ciljana skupina ovih lažnih vijesti i vjernicima se može dogoditi da potpadnu pod taj utjecaj i da onda neznajući šire upravo te lažne vijesti. I ovdje se kaže: ako vam nekakav nepošten čovjek donese kakvu vijest. Ovo, kako razumjeti ovo nepošten čovjek? Dakle, oni od kojih se možda već ranije naviklo ili čulo za njih da donose nekakve lažne vijesti, nekakve pogrešne vijesti, posebno tim ljudima vrlo oprezno pristupite. A danas u online svijetu vrlo je teško provjeravati osobe kao takve, već smo osuđeni na to da provjeravamo informacije kojima smo bombardirani i koje nama dolaze. Upravo zato uzvišeni Allah dželešanuhu kao princip postavlja ovo, kaže: fetebejenu, dakle dobro provjerite te informacije, te vijesti koje dolaze do vas, ili jednostavno rečeno ne budite lakovjerni. Nemojte biti od onih koji olako upijaju informacije, prihvaćaju nekritički sve ono što im se servira, već upravo suprotno, Kur'an nas poziva na tu jednu vrstu pozitivne kritičnosti, da budemo oprezni, naravno imajući na umu cilj, a to je da dođemo do istine.
A što je moguća posljedica širenja lažnih vijesti i prihvaćanja lažnih vijesti, ovdje Allah Dželešanuhu navodi jednu od mogućih posljedica, a to je da u neznanju nekome zlo ne učinite, jer širenjem lažnih informacija doista se mogu uništiti životi različitom broju ljudi, pa čak kad bi to učinili samo jednoj osobi, ako bi je povrijedili, već time naravno činimo veliku štetu. I upravo zbog te jedne osobe dovoljno je da dobro provjeravamo informacije i vijesti koje dolaze do nas, a kamoli u ovo vrijeme suvremenih medija kada se te informacije šire u daleko većem broju, na daleko većem području, u online sferi u kojoj je naravno sve izloženo i naravno vrlo je teško ocijeniti što je ono što je ispravna i točna informacija, a što je ono što je lažna vijest ili fake news. I na kraju, kako je rečeno u ovom kuranskom ajetu, kaže pa se zbog onog što ste učinili pokajete. Naravno, može se i to dogoditi čovjeku da u neznanju proširi tu vijest, da uvrijedi nekoga i onda naravno ide u smjeru pokajanja. Ali to pokajanje označava upravo to da je nešto negativno i nešto loše se dogodilo u svemu tome i zbog toga vjernik i vjernica trebaju dati sve od sebe da se toga ukoliko je god mjeri moguće sačuvaju. Zahvaljujem na pozornosti, nadam se da vam je bilo zanimljivo i korisno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.